Marko Ljubić i Marin Vlahović će u novoj emisiji Kreatori istine u petak 17. veljače u 20:05 na mreže TV Zagreb i programima partnerskih televizija pokazati i detaljno analizirati na slučaj Zambija način preusmjeravanja fokusa javnosti iz bitnih pitanja na posve nebitne stvari. Kako provokatori i redikuli iz takozvane desnice služe rigidnoj globalističkoj strukturi u redefiniciji hrvatske javnosti i društva, kreatori istine o opasnim prevarama hrvatskog naroda i komunikacijskim gafovima vlasti.